Here come the turbo dogs, they're always making a splash. You never know what'll happen on the racetrack. To pull ahead in the race, they're gonna have to be quick. And watch out for Scrunch Tricks. Turbo dog, hear the crowd shout. Turbo dog, going up. Turbo 6 Zvijezdani star. Dobrodošli natrag na trkalište, ljubitelji utrka. Meksi klač vode i zjednačen. Držite se za svoje igračke za žvakanje, ljubitelji utrka. Izgleda će Meks prekinuti klač od niz pobjeda. Tako mi ratka pa, klač joj prilazi. Meks pritišće gas i ponovo je u vodstvu. Ali Kvače se opet približava, pretječe je! I Kvače opet pobjediti! To ja zovem utrkivanje! Ovo je Kvaču peta pobjeda za redom u samo 5 dana! Kakva zvijezda! Ja, bravo! Stisni šapu, sjajna vožnja! Reci nam, Kvač, koja je tajna tvog uspjeha? Nema tajne, Kem. Samo sam užasno naporno vježbao i vježbao. Jedva čekam da te vidim u velikoj štafetnoj utrci u petak. Hej, idemo u pizzeriju proslaviti Klačevu pobjedu. Mogu li dobiti autogram? Misliš od mene, naravno. Naslovi ga na Zenera, tvojeg najvećeg obožavatelja. Stvarno? Wow. Oprosti, ali ja sam njegov najveći obožavatelj. Klači, ideš li? Što? A, naravno, Stingberte, krenite, ja ću odmah doći. Obojica možete biti moji najveći obožavatelji. Gdje je Klač tako dugo? Pizza mu se hladi. Možda da ja pojedem mjesto njega. To je Klač! Sjajna utrka! Čestitam, Klač! Najbolji si! Hvala, hvala. Oprostite što kasnim. Pozvao sam Zenera i Fenera, moje obožavatelje, da mi se pridruže. Znate, da ih razveselim. A da im daš stolicu. Mogu li ti donijeti što, Klač, piće? Jesi žedan? Sok bi mi super godio, hvala. S dvije kockice leda. Odmah stiže. A mogu li ti ja što donijeti, Klač? Izvoli. Možeš ga popiti za mene. Dvije kockice leda, sok je stvarno bolje na taj način. Dobro si se sjetio. Oprosti, vrijeme je da krenem. I ja, istrpljena sam. Idem i ja onda. Nađemo se sutra u klubu da zajedno isplaniramo štafetnu utrku. Okej, vidimo se sutra. Dopusti da ti otvorim vrata, Klač. Ja sam prvi došao. Klač, nadam se da ti ovaj zvijezdani tretman neće udariti u glavu. Ne brini. Dečki, obojica mi možete pridržati vrata. Već jako dugo čekamo Klača. Možda bi mogli izabrati timove bez njega. Neće mu smetati. Sjajna ideja! Ti počni, Megs. Izvuci ime iz šešira. Dash! Okej, Dash i Megs su tim. Super! GT. Bićemo na pobjedivi, GT. Može se kladit. Ovo je uzbudljivo. Pitam se tko će biti sa mnom u timu. Stingbert, jedini preostali turbopas je... Klač! Kasnim li? Kako si se to obukao? Ja sam zvijezda i moram se tako odjevati. Klač, ti i ja smo tim u štafetnoj utrci. Počnimo vježbati odmah sutra ujutro. To bi mi odgovaralo. Makni mi doručak na 10, ručak na 1, otkaži čaj i naruči me kod frizera. Okej, onda. Vidimo se sutra na trkalištu. Možda meni ne treba toliko vježbe, ipak sam pobjedio već 5 puta za redom. Dan je za vježbu na trkalištu u iščekivanju sutrašnje štafetne utrke. Ej, Stingbert, Klača nema. Ne, još se nije pojavio. Morao sam cijelo jutro sam vježbati. Žao mi je. Pa valjda će doći. Ideš i Mek skreću vježbavati teško dodavanje štafete. Wow, to je bilo sjajno dodavanje.
Ej, Stingme, bit ću na psećem dnevniku, intervjuirat će me. Nije to sjajno, a? Bit ću prava zvijezda. Aha, možeš mi sve ispričati za vrijeme našeg vježbanja. Moram otići kod zubara na poliranje zuba. Sjajno, sjajno. Ali ovaj čas za tebe imam samo dvije riječi. Vježba. To je jedna riječ i ne mogu sad vježbati. Baš sam bio kod frizera, pokvarit će mi se krzno. Sutra ujutro obećavam. Pokupi me kod mene u 10. Izgleda da klačina vremena za sve osim za utrkivanje. Hoće li nastaviti pobjeđivati bez vježbanja? Ostanite s nama. Došao sam pokupiti klača radi vježbe. On je kod Marlene, išao je probati novo odijelo za svoj TV nastup. Hoćeš li ući i pričekati ga? Hoćeš kupiti posebnu majicu s njegovim likom? Dosta mi je čekanja. Otići ću do Marlene i sam ću mu to reći. Imamo i kutije za užinu i šalice. Budi miran, ne miči se. Klač, moramo vježbati za štafetnu utrku. Razmišljao sam, ja više ne moram vježbati. Ja sam sjajan vozač, to svi kažu. On je sjajan. Da, ali to je zbog toga što je tako puno vježbao. Što više uopće ne radi. Previše si okupiran s tim da ti sva ova pažnja udari u glavu. Da, misliš da mi ova boja dobro stoji? Mi smo partneri, Klač. Štafetna je utrka sutra. A moj TV intervju je danas. O ne, kamermani su već na trkalištu. Moram požuriti. E, tati, boja dobro stoji. Ajde. Dobrodošli u Pseći dnevni. Evo me ovdje s neponovljivim klačem koji je pobjedio u 5 spektakularnih utrka za redom. Želiš li nešto podijeliti s nama? Upravo sam bio na poliranju zuba. Fantastično! Evo ideje, ti i Stingbert vježbajte, mi ćemo gledati. Sjajna ideja, Kem! Hajde, klač! Čekajte, ne zanima vas moje odijelo. Sigurnosti koja se vi vezani. Izgleda će Stingbert i Klač konačno početi vježbati. Upozorenje, moguće proklizavanje. Klačova vožnja ne izgleda tako sjajno. Išao je cik gdje je trebao ići car. Ali pogledajte samo Stingberta. On točno zna kako treba voziti. Sad će probati dodavanje štafete. Klač ne izgleda baš najspretnije. Klač ne prilazi dovoljno blizu da bi dohvatio štafetu. Konačno su završili dodavanje. Sad je reda Stingbert od Klača dohvati štafetu. Pogledajte, Pile se sprema prijeći stazu. O ne, Pile još uvijek na stazi i Klač ide ravno prema njemu. Ovo nije dobar dan za Klača, nema se čime pohvaliti. Stingbert, bio si sjajan. Hvala, Kem. Vježbao sam cijelo vrijeme. To se stvarno vidi, za ne, Klač? Da, tako je. Što misliš, zašto tebi vježba nije išla dobro? Jer nisam vježbao. Jedini način kako zaredo možeš pobjeđivati je vježba, a ja sam dopustio da mi slava udari u glavu. Nema vremena za intervju, Kem. Moramo još puno vježbati prije štafetne utrke. Zar ne, Klač? Dobar vozač možeš ostati, jedino ako nastaviš biti dobar vježbač. Ać, ać, ać. Hoće li se Klačova vožnja poboljšati na vrijeme za štafetnu utrku? Je li prekasno? To je tim na koji treba obratiti pažnju na štafetnoj utrci sutra. Žao mi je, Stingbert. Što si rekao, vježbač, ča, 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 ač? Ne, nego jer se nisam pojavio na vježbi. Pa, idemo sad vježbati. Računaj sa mnom. Sigurnosti pojasevi vezani. Dobrodošli svi na štafetnu utrku. Dež, Stingbert i GT spremni su na startnim pozicijama. I krenuli su! Pogledajte samo te turbopse. Nakon prvog dodavanja štafete, Dež i Meks u vodstvu.
A sad Sprat i GT razmenjuju svoju štafetu. Sjajno dodavanje. Stingbird se približava kvaču. Spreman je za dodavanje. Wow, kako se to radi, ljubitelji brze vožnje. Sad se moraju brzo okrenuti i dodati štafetu natrag svojim partnerima. Strano se u glavi sigurno vrti, ali još uvijek je u trci. Pogledajte samo te turbo pse kako sjajno voze. Test do DMX. Ima je. Stingbird je spreman dodati kvaču. Wow, još jedno krasno dodavanje. Kvači MX su rame uz rame, još samo nezgodni je zavoj i utrka je gotova. Biće napeto. I za dlaku su pobjedili Stingbird i Kvač. Sjajno ste vozili. A sve to dugujem svojem najvećem obožavatelju. Psu kojem je stvarno stalo do mene. Evo ga opet. Stingbirdu. Zato što me podsjetio da i onda kad si najbolji, moraš vježbati da bi ostao najbolji. Evo ti majica. I šalica. I još jedna majica. Evo svima vama pokušavam se riješiti. Evo još majica.